Skinimo kapel. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Otče naš koji jesi na nebesu, na sveci, na koji dođi kada se koje budu, na koje pa se nama tako da bi. Zdravo Mario, milost je puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti jesi među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Marija, Majko Božja, Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Dragi naš predsjedniče i vrhovni zapovjedniče, neka ti je laka hrvatska zemlja koju si toliko ljubio i za koju si život dao i što si nam oslavio stoljetni san te ukupno hrvatskog naroda slobodno smo vođeni s tobom slobodno i nezavisno hrvatske zemlje. U ime Otca i Sina i Duhu Svetom. Stavimo kape. I nećemo ispustiti. I nećemo izgledati. Nakon tek što ćemo na kavicu